Dragi gledatelji, lijep vam pozdrav. Krašički kraj, ili kako ga još nazivaju Vrata Žumberka, poznat je po vjerskim hodočašćima, a u budućnosti stremi vjerskom turizmu. No kako bi turistima na putu prema Žumberačkom gorju, kao i onima koji posjećuju vjerske sadržaje, poboljšala infrastrukturu, na tom putu općina ima punu podršku Zagrebačke županije. Pogledajte u našem prilogu kako je obilježen Dan općine, koji su projekti realizirani te u što će Krašić prerasti u budućnosti. Prije 123 godine, 8. svibnja u Brezariću pored Krašića, rodio se blaženi Alojzije Stepinac, čovjek koji je svojim životom, riječima i dijelima ostavio neizbrisiv trag u hrvatskoj povijesti. Dan njegova rođenja u Krašiću slave kao Dan općine. Prošlo je punih 28 godina od uspostave općine Krašić. Na svečanoj sjednici načelnik Josip Petković-Fajnik prisjetio se svega učinjenog u proteklom mandatu s naglaskom na komunalnu infrastrukturu. U cestogradnji je 15 kilometara cesta, nerazvrstanih općinskih i ulica uređeno, 10 kilometara županijskih i lokalnih cesta u ingerenciji Županijske uprave za ceste Zagrebačke županije je ove 4 godine asfaltirano i ovih dana tome svjedočimo. Kod vodoopskrbe i odvodnje ugovoreno je isprojektirano vodosprema Okrug, a trenutno se rade projekti i veći dio njih je na Uredu za graditeljstvo na ishođenju dozvola, 15 km magistralnih cjevovoda, odvojaka i slično, da se kompletno poveže Puškarov jarak, gdje je novo vodocrpilište otvoreno prije 3 godine. Gospodin župan je tome svjedočio i otvorio to crpilište gdje imamo 15,5 litara vode kapacitet u sekundi, što je dovoljno za 3 općine Krašić. A projektira se i 3,5 km novog vodovodnog sustava u naselju Mirkopolje. Spomenuo sam i odvodnju. Tu je isto tako predano na građevinsku dozvolu gotovo 10 km, 4 kolektora i 10 km mreže za cijeli Krašić, za susjedni Brezarić, da se konačno onaj pročistač voda u Brezariću stavi u funkciju. Načelnik je spomenuo kako je prije pandemije koronavirusa u Krašić godišnje dolazilo 50.000 hodočasnika, te je iz tog razloga napravljeno i prvo javno parkiralište. Ja bih samo htio spomenuti ovdje hodočasničko planinarsku stazu koju je projektirao gospodin Mladen Kuka i koja je isto tako već do sad bila uistinu izvrsno posjećena i koja će u budućnosti biti vrlo važan, da kažemo, turistički magnet, da ljudi koji dođu mogu našom općinom prošetati, uživati i bolje je upoznati. Iza svakog projekta u općini čvrsto je stajala Zagrebačka županija, naglasio je Fajnik. Zahvaljujem županu što su prepoznali važnost ove naše male općine, njezinu vrijednost i odredili su u strategiji Zagrebačke županije da je ovdje buduće svetište Svetog Alojzija Stepinca i da će županija Zagrebačka, a to čini i sad, maksimalnu potporu, napore dati našoj općini da tu stvarno nikne pravo malo svetište kako je i naš blaženik i svetac i zaslužio. A da vjerski turizam treba postati nositeljem razvoja ovog kraja, smatra i sam župan Stjepan Kožić. Da ovu dolinu kardinala sutra kroz nekakav razvoj turizma na ovom prostoru stvorimo, da to bude jedno svetište koje bude ranga Marije Bistrice ili Trsata. Mislim da za to imamo sve uvjete i da obzirom na našeg blaženika koji, vjerujem, uskoro bit će svetac, da su hodočašća iz svih krajeva naše države, ali čini mi se i šire prisutna i ono što trebamo zajednički činiti, to je posebno raditi na infrastrukturi, na prometnicama. Čuli ste i na parking prostorima koje ovdje nikad nije dosta kad su ove svečanosti i kad se događaju. Ali županija pomaže i u mnogim drugim segmentima života. Radimo i na tome da proširujemo i dvoranu
sportsku dvoranu, da smo predali dokumentaciju za lokacijsku dozvolu, da je u proračunu za iduću godinu planirana ta sredstva, a ona su negdje u visini od 3 milijuna kuna, što mislim da će se kvaliteta, i događanja, ali time će se dobiti tribine unutar športske dvorane, značajno poboljšati samim gledateljima, ali i niz drugih je projekta koji zajednički radimo i koji ćemo sigurno u budućem vremenu i zajednički financirati. Na svečanoj sjednici uručena su i općinska priznanja dobrovoljnim vatrogasnim društvima Pribić i Prekrižje, te Pribičkom nogometnom klubu, a u prigodi Dana općine ispred spomenika Blaženog Alojzija Stepinca položeni su i vijenci. Razvitak ruralnih krajeva i ulaganje u kvalitetu života garancija je ostanka stanovništva na tom području, a dobra povezanost s kvalitetnim prometnicama preduvjet je razvoja gospodarskih grana na selu. U posjetu općini Krašić, župan Stjepan Kožić obišao je radove na asfaltiranju županijske ceste kroz naselje Jezerine. Riječ je o prometnici koja spaja Zagrebačku i Karlovačku županiju. Ali izuzetno je bitno i za lokalno stanovništvo. U neposrednoj blizini je i jedna mesna industrija, značajan broj zaposlenih, prije svega domaćih djelatnika. Stanje je bilo dosta loše. Evo, pripremljeni dio podloga i dalje će se raditi, dobit će se novi asfalt u dužini od 2 km, a kažu da vrijednost investicije je oko 850.000 kuna. Iznimno je korištena, velik je prometovanje njome i ova 2 km koja će se završiti tokom ovoga tjedna su nam od velike važnosti i stoga sam jako zahvalan da smo danas tu i da se ovi radovi izvode. Do kraja godine novi asfalt imaće preko 40 lokacija u županiji. Ovo je 32. danas smo zbrajali, ovo je 32. lokacija na području Zagrebačke županije koja se danas asfaltira. Tu ne završavamo naš budžet, plan asfaltiranja zahvaljujući Zagrebačkoj županiji gdje smo osigurali 21 milijun i 700 tisuća kuna, zahvaljujući županiji koja nam je doprinijela sa 5 milijuna kuna, da možemo napraviti što više lokacija sa jednim novim asfaltom i pripremom podloge i sl. Do kraja godine u planu je još 10 lokacija. Da moderniziramo naše županijske ceste i lokalne na području Zagrebačke županije, kako to ljudi u svakom kraju županije i zaslužuju. Načelnik Petković Fajnik napominje da će dodatno rekonstruirati i nerazvrstane ceste pomoću županijskih javnih poziva. Za ovu godinu imamo program gradnje komunalne infrastrukture na području općine gdje ćemo u narednih mjeseci pol do 2 imati gotovo 4 km novo asfaltiranih, uređenih, nerazvrstanih cesta na području općine Krašić i tu je županija dala značajni doprinos. Na javnom pozivu smo se javili i dobili smo od Zagrebačke županije veliku pomoć i podršku tom projektu od 400.000 kuna. Inače, ova je općina putem županijskog natječaja za ruralni razvoj dobila 120.000 kuna kako bi sanirala krovište DVD-a Prekrižje. Nakon nevremena koje smo imali, nažalost, prošle godine 3. listopada, gdje smo i mi vatrogasci imali pune ruke posla, znači cijelu noć smo intervenirali, bilo je jako olujno nevrijeme i pijavica. Nažalost i na našem domu smo ostali bez trećine krova. Ovo je lijepa gesta za DVD Prekrižje koje obilježava 90 godina postojanja, a županijskim novcem sanirana su i druga 2 doma na području općine. Bez Zagrebačke županije ne bismo mogli niti ta sva doma u godinu dana potpuno obnoviti. Evo u Pribiću za 100. rođendan DVD-a Pribić je bilo kompletno uređeno krovište, nekih 250.000 kuna ukupna vrijednost. U Krašiću smo potpuno uredili unutarnje prostore, znači veliku dvoranu koja je nekad prije se koristila puno i više, ali danas je dosta značajna, važna. Isto tako je bilo oko 250.000, 260.000 kuna čak vrijednost. Evo kad to sve zbrojite dolazimo do 650.000 kuna u godinu dana samo u domove, ta 3 doma, naša 3 društva i tu je 50% onda Zagrebačka županija sigurno sufinancirala. Ja mislim da u ovim vremenima se tek pokazalo koliko je bitno ulagati u civilno društvo, posebno u vatrogasce, imati ih spremne, prije svega kako organizacijski, ali tako i opremom. Moram reći da Zagrebačka županija niz godina ulaže značajno opremanje naših vatrogasnih društava
da se to vidi na terenu i da ono što proračun dozvoljava svake godine činimo i svake godine još nešto povećamo. Županijska vatrogasna zajednica ima najveći broj članova u Hrvatskoj, a uz to je i rekorder po izdvajanju proračunskih sredstava za vatrogasce. Svima vatrogascima želim da imaju što manje operative na terenu, da što više obuke, edukacije, ali i ono što njima uvijek je drago i druženja. Jedna od kapitalnih investicija u školstvu naše županije je gradnja dvodjelne školske sportske dvorane u Bedenici. Završetak gradnje predviđen je za rujan ove godine, a o napretku radova uvjerio se župan Stjepan Kožić. Uz Bedeničku osnovnu školu niče nova sportska dvorana. Troškove gradnje u visini 18,7 milijuna kuna u cijelosti financira Zagrebačka županija. Obilazeći ovu dvoranu u odnosu na prošli put mogu reći da su radovi izuzetno napredovali, evo da je krovište stavljeno, da su još radovi iznutra i ono što je rečeno, a to je da su dinamika radova takva da prema ugovoru koji treba se realizirati do 15.9. sve skupa trebalo biti gotovo. Školska dvorana i ova škola koja je dograđena 2017. je za našu školu, za djecu ovog kraja čudo. U kojem smislu? Znači, prije smo radili na 380 kvadrata, za otprilike 4-5 mjeseci radit ćemo na 3200 kvadrata, ali osim uvjeta za djecu najvažnije je da ta djeca konačno se mogu i u zimskim mjesecima baviti sportom. Zadnjih godina je to naročito, se vidi da to nedostaje, a osim naravno bavljenja sportom djece, dvorana je bitna i zbog rekreativaca, sportskih klubova. No, županija je uložila i u kompletno opremanje škole. Ova dvorana je vrijedna ili ukupni iznos je 18 milijuna i 700 tisuća kuna i to bez opreme. Moram reći da smo već opremu ugovorili, da se ona radi i da će, evo kako teku radovi, nešto se treba ugraditi pa je fiksno, zato smo i tako rano krenuli sa nabavom, da će ukupna vrijednost, znači kako građevinsko-obrtničkih, tako i opreme, biti 20 ili 20 milijuna kuna. A evo koji je značaj ovakvih ulaganja za ovu općinu. Izgradnja sportske dvorane koja je nakon otvorenja zgrade osnovne škole u Bedenici 2017. godine definitivno jedan od najvećih projekata u povijesti naše općine. Tim projektom ne samo da dobivamo uvjete za školovanje i za tjelesni odgoj naše djece kao što imaju i većina gradova i općina odnosno na području Zagrebačke županije, nego mijenjamo i vizuru naše općine koja će postati prepoznatljiva i koja će ostati takva u mnogo narednih godina. Milijunta doza cjepiva protiv koronavirusa utrošena je u Zagrebačkoj županiji, koja već u 3 navrata uspješno provodi masovno cijepljenje. Do kraja svibnja u Zagrebačkoj županiji bar jednom dozom procijepit će se 63% stanovnika. Pogledajte više u prilogu. U svih 9 gradova Zagrebačke županije proteklog vikenda realiziran je 3. krug masovnog cijepljenja, tijekom kojeg je na raspolaganju bilo 15.000 doza Pfizera i 5.000 doza AstraZeneke. U društvu ravnatelja Županijskog zavoda za javno zdravstvo Lea Šunjića, župan Stjepan Kožić obišao je punktove u Samoboru i Svetoj Nedjelji. Danas možemo reći da u Zagrebačkoj županiji imamo cijepljenih 23,6% stanovnika Zagrebačke županije. Ono što nam je plan da u mjesecu svibnju i kroz ovih 9 punktova, kroz svih 9 gradova, ali i kroz ambulante doktora obiteljske medicine i mobilnih timova kanimo cijepiti do kraja svibnja dodatnih 121.000 naših ljudi. To bi onda na kraju svibnja značilo da imamo procijepljeno 63% pučanstva, barem jednom dozom. Obzirom da je Zagrebačka županija u 3. fazi cijepljenja, stariji od 65 godina i kronični bolesnici su gotovo svi procijepljeni, a sada se u najvećoj mjeri cijepi radno aktivno stanovništvo. To je jedan veliki pogon, organizacijski jako zahtjevan, mislim to je organizacijski vrh. 195 ljudi je angažirano
na ovom velikom poslu, plus civilna zaštita, plus Crveni križ. I ja bi se opet zahvalio našim liječnicima obiteljske koji rade svoj redovan posao i koji uz taj svoj redovan posao moraju naručivati naravno svoje pacijente na cijepna mjesta. Tu bi nam i bila ideja da nam olakša cijeli taj posao platforma. Vjerujemo i nadamo se da će ona uskoro biti u funkciji i da će i njima i nama olakšati taj posao. Posebno zahtjevno će biti docjepljivanje i pozivanje ljudi na taj drugi termin, tako da utoliko će nam taj alat u mnogome olakšati. Bez obzira na proizvođača cjepiva, nuspojava kod cijepljenih do sada nije bilo. Tko pristane se cijepiti AstraZenecom ne negoduje, a čak imamo pacijenata koji ne žele Pfizer nego žele AstraZenecu. I za sada sve koje smo cijepili AstraZenecom nijedan jedini problem nije bio ni nikakva nuspojava. Organizacija na visokom nivou bila je i u Svetoj Nedelji koja je svoj punkt imala u društvenom domu Mala Gorica. Mi smo još dodatno adaptirali ovaj prostor kako bi on bio protočan. Točnije isprobijao se na jednom zidu, evo u dogovoru sa gospodinom Šunjićem, i mogu reći da za sada to ide dosta glatko i dosta brzo. Evo, nadam se da će odaziv i dalje biti ovako velik, a naravno i da će bolest maksimalno kratko trajati. Po onim tradicionalnim metodama prokuženosti i procijepljenosti vjerujem da se možemo onda i konačno vratiti u normalu u što skorašnjem roku. Novo masovno cijepljenje bit će 15. svibnja kada će se cijepiti još 10.000 stanovnika, a u lipnju stiže i novih 107.000 doza cjepiva. Time bi se sigurno spremili izuzetno kvalitetno za ljetnu sezonu. Nadam se da bi time procijepljenost što sa 2 doze, što sa jednom bila i preko 65%, a ja se nadam da ako odaziv ljudi, odaziv žitelja bude takav da će se to dogoditi i mislim da bi u konačnosti mogli govoriti da ćemo skinuti maske, da će biti nekakav normalniji način funkcioniranja. Županija je samo za potrebe patronažne službe u posljednje 4 godine nabavila 46 novih vozila, a obnavljanjem voznog parka osigurava kvalitetniju dostupnost zdravstvene zaštite, posebice patronažne službe koja je važna spona između sugrađana i liječnika u domovima zdravlja. Ova godina također nije izuzetak. Županijski dom zdravlja od prošloga tjedna ima 6 novih vozila za potrebe svoje patronažne službe. Ključeve vozila ispred ispostave Jastrebarsko ravnatelju je uručio župan Stjepan Kožić. Mislim da će biti od izuzetne koristi. Prije svega patronaži koja je izuzetno bitna poveznica između onih starijih doma ljudi koji da bi došli ili da bi imali vezu sa liječnicima u domu zdravlja. Mislim da je taj sustav patronaže izuzetno bitan. Ukupna vrijednost novog voznog parka je 470.000 kuna, a u posljednje 4 godine županija je za potrebe patronažne službe nabavila 40-ak vozila. U domu zdravlja imamo 62 patronažne sestre, 20 sestara koje rade kućnu njegu, 3 palijativna tima i uglavnom zanamljavamo vozila koja su starija od 10 godina. Što nam je posebno drago da se vodi briga i o domu zdravlja Jastrebarskog nakon otvaranja ambulante za stalno dežurstvo. Evo i ovo vozilo koje će dobiti patronažne sestre uveliko će pridonijeti za njihovu mobilnost i obilazak i starih osoba i bolesnih osoba na području grada Jastrebarskog. Kvaliteta zdravstvene skrbi ovisi i o ulaganjima u opremu, kao i u infrastrukturu, kako u Jastrebarskom, tako i na području ostalih ispostava, naglasio je župan. Prije svega uređenja laboratorija, fizikalne medicine, otvorili smo nedavno i posebnu ambulantu dežurstva, tako da mogu reći da je ovaj dom zdravlja u odnosu na sve ostale u Zagrebačkoj županiji, čini mi se ipak za mrvicu kvalitetnije uređen nego to su ostali. Napravili smo tih 3 energetske obnove ovdje u Jaski, Vrbovcu i u Zaprešiću. Ukupni iznos je negdje 10,3 milijuna kuna. Imamo projekte za dodatna 3 i Samobor i Velika Gorica i Ivanić grad.
No, Zagrebačka županija jedna je od rijetkih županija u Hrvatskoj koja i sama financira specijalističko usavršavanje liječnika. Evo, imamo trenutno 9 njih, za to smo osigurali 1.300.000 kuna, ali to je godišnje. Ali imamo i od ranije kroz EU sredstva 16 specijalizanata. Nadam se da nakon toga bit će situacija puno kvalitetnija i bolja, a da mjere koje smo kroz i županijsku skupštinu za privlačenje doktora donijeli, mislim da su urodile već plodom, ali da će se to i dalje činiti na adekvatan način. Ljekarne Zagrebačke županije otvorile su novu poslovnicu u Rudama, a župan se susreo i s proizvođačima rudarske greblice. Ova koljevka rudarstva iznjedrila je prvi i za sada jedini europski zaštićeni proizvod u Zagrebačkoj županiji. Župan Stjepan Kožić obišao je okolicu Samobora. Živopisno mjesto Rude u sklopu tamošnjeg doma zdravlja dobilo je svoju podružnicu ljekarni Zagrebačke županije. I otvaranjem ove ljekarne, domaći ljudi neće trebati hodati koliko, rekli su mi 5 km najmanje do prve ljekarne, imat će to u blizini. Sigurno da je to jedna od naših 19 podružnica, da u samom Samoboru od tih 19 je 5, što mi se čini da je pokrivenost onda izuzetno dobra u odnosu na cijelu županiju i da će ukupni tim izvrsno funkcionirati. Voditeljica ispostave u čije su opremanje ljekarne Zagrebačke županije uložile 400.000 kuna vlastitog novca je magistra farmacije Matea Mršić. I nadam se da ćemo našim pacijentima osigurati ono što su stvarno jako dugo čekali, a to je jedna kompletna i dobro koordinirana primarna zdravstvena zaštita. Rodom rudarica, kako je istaknula, Mateji će povezanost sa žiteljima itekako pomoći u pružanju ljekarničke usluge. Ja bih rekao da je doma uvijek najbolje i da sigurno s domaćim ljudima će to biti puno lakše, kvalitetnije, međusobno ćete se sigurno lakše razumjeti i ja se nadam i lakše usuglašavati za sve potrebe koje jedna ljekarna treba nuditi. Župan Kožić iskoristio je priliku i zahvalio je ljekarnama Zagrebačke županije što su uspjele iznaći načina i snage unutar svog poslovanja otvoriti još jednu ljekarnu, ali je istaknuo i kako su zaposlenici ljekarni uvijek bili inovativni. Oni su to i danas, rade značajni broj pripravaka, to je nešto što ne ide uvijek na recept ili nešto možda i ide. Ono što također želim pohvaliti, a to je da i kad smo krenuli ili kad je krenula pandemija, bili su također inovativni, dezinficijense su počele raditi i bile su od pomoći, jer u tom času na tržištu nije bilo određenih količina ili uvijek količina na vrijeme da bi se mogli pravovaljano zaštititi. A evo i kako će biti radno vrijeme ljekarne u Rudama. Ljekarna će raditi jednu smjenu, sukladno kako rade i stomatologi i doktorica opće medicine. Znači mi ćemo raditi ponedjeljkom i srijedom u popodnevnim satima, ostale dane ujutro. Radit ćemo, naravno tu je samo jedan tim, pošto radimo jednu smjenu, magistra i tehničar. Župan je u Rudama posjetio i pekarnicu Nikl, koja je jedini certificirani proizvođač slanog kolača Rudarska greblica, koji nosi europsku oznaku izvornosti. Od dobivanja oznake prošlo je nešto više od 2 mjeseca. U tom periodu, bilo je poprilično zanimljivo, dobili smo puno medijske pažnje, broj prodanih greblica se definitivno povećao i zbog toga smo sretni. Nakon dobivanja certifikata posao tu nestaje. Pred udrugom su mnogi drugi izazovi. Obzirom da Europska unija ima određene zahtjeve po pitanju plasiranja proizvoda na tržište, a to je odgovarajuća ambalaža i aplicirani znak Europske komisije, ta zaštićena oznaka zemljopisnog podrijetla. Sad smo u jednoj fazi u kojoj zapravo trebamo i taj dio riješiti, tako da to je jedan od sljedećih koraka. Iščekujući poboljšanje epidemioloških mjera, Jelena ističe kako je plan greblicu ponuditi i svim županijskim restoranima.
Željeli bi da greblica postane sastavni dio ponude jer ona to zaslužuje kao zaštićeni autohtoni proizvod na razini Europske unije i kao prvi zaštićeni proizvod u Zagrebačkoj županiji. Inače, prava originalna rudarska greblica može se proizvoditi isključivo u Rudama te okolnim selima u Zagrebačkoj županiji. To bi bilo sve za ovaj tjedan. Novosti iz Zagrebačke županije ne propustite ni sljedećega tjedna u istom terminu. Doviđenja.